nakon što je jutros u 9 sati napustio istražni zatvor u Spužu, južnokorejski državljanin Do Kwon uz jake mjere obezbjeđenja sproveden je u policiju kod inspektora za strance zbog neposjedovane validne lične isprave. Posle višesatnog zadržavanja odlučeno je da će biti smješten u prihvatilište za strance. Advokat Goran Rodić smatra da je današnje postupanje prema njegovom klijentu nezakonito. Izgleda da je stiglo neko naređenje, kao što je stiglo naređenje i za prethodna dva dana za postupanje Vrhovnog državnog tužioca i hitno postupanje Vrhovnog suda Crne Gore u ovom predmetu, a podloga je svakako nezakonito postupanje i po tom nezakonitom današnjem rješenju dok on će biti smješten u prihvatilište. Zato Rodić najavljuje tužbu Upravnom sudu. Problematizuje to što će njegov klijent umjesto na slobodi epilog čekati u prihvatilištu za strance, koji je prema sudskoj odluci danas trebao nakon odsluženja kazne zatvora da postupak ekstradicije čeka i brani se sa slobode, jer je sud odredio mjeru kojom mu se oduzima putna isprava. Vidjet ćemo narednih dana kako će se ova rašomonijada odvijati. Dok on je jutros napustio zatvor u Spužu jer mu je istekla kazna od 4 mjeseca zbog falsifikovanja ličnih isprava. Prethodno je proveo 8 mjeseci u ekstradicionom pritvoru nakon što je u martu prošle godine na podgoričkom aerodromu uhapšen po međunarodnim potjernicama Južne Koreje i Sjedinjenih Američkih Država zbog kriptoprevara vrijednih 40 milijardi dolara. Dok on je rješenjem Višeg suda u Podgorici trebalo da bude izručen Južnoj Koreji, ali je Vrhovni sud juče donio odluku o odgađanju izručenja. S druge strane, početkom marta apelacioni sud ukinuo je rješenje Višeg suda o izručenju Dok Vona Sjedinjenim Američkim Državama i predmet vratio prvostepenom sudu na ponovni postupak i odlučivanje. Ni SAD ni Južna Koreja ne odustaju od izručenja kralja kriptovaluta.